Što se tiče božićnica, ne prihvaćam predloženi amandman. Samo jedna pedijatrica, ne prihvaćam ni ovaj predloženi amandman. Smatram, kao i većina građana, da ne prihvaćam predloženi amandman. Evo, pozdravljam ovaj prijedlog, ne prihvaćam. Dakle, roditelje koje djece, ne prihvaćam ni ovaj amandman. Imamo prijedlog 5 amandmana na prijedlog proračuna grada Petrinje za 2026. Pa tako predlažemo povećanje naknade građanima i kućanstvima u novcu za iznos od 30.000 eura. U ove godini nismo u mogućnosti našim umirovljenicima, dakle s niskim mirovinama, podijeliti simbolične božićnice, pa na ovaj način osiguravamo da u 2026. naši umirovljenici dobiju uskrsnice i božićnice. Za 26. godinu su osigurana sredstva za uskrsnice, kao što je bilo i u ovoj godini. Što se tiče božićnica, vidjet ćemo za sljedeću godinu i ne prihvaćam predloženi amandman. Amandman pod brojem 1 nije usvojen. Amandman broj 2, potpora liječniku pedijatru u iznosu od 12.000 eura godišnje, odnosno 1.000 eura mjesečno. Grad Petrinja ima samo jednog pedijatra koji pokriva područje Petrinje, Gline i Gvozda. Imamo naravno problem, samo jedna pedijatrica, i ovim putem čestitam u ime svih i građana grada Petrinje i naravno naročito roditelja. Stoga, evo, ne prihvaćam ni ovaj predloženi amandman. Konstatiram da amandman broj 2 nije usvojen. Amandman broj 3. Završetak asfaltiranja kolnika u Gornjoj Bačugi. Završetak asfaltiranja kolnika predstavlja osnovni komunalni standard i pitanje sigurnosti stanovnika. Prioritet mora imati infrastrukturno uređenje naselja u odnosu na promidžbene aktivnosti. Smatram, kao i većina građana, da trebamo ipak ići po nekakvim prioritetima. Idemo prema prioritetima. Ne prihvaćam predloženi amandman broj 3. Konstatiram da amandman broj 3 nije usvojen. Naš prijedlog kao amandman 4 je i subvencioniranje dioptrijskih naočala za djecu do 18 godina. Vid je temeljno pravo i preduvjet za obrazovanje i razvoj djece. Subvencioniranje dioptrijskih naočala predstavlja socijalno osjetljivu i opravdanu mjeru sa izravnim pozitivnim učinkom na djecu i obitelj. Evo, pozdravljam ovaj prijedlog subvencioniranja dioptrijskih naočala za djecu do 18 godina. Evo, ne prihvaćam ni ovaj amandman. Konstatiram da amandman broj 4 nije usvojen. I amandman broj 5. Prijedlog je subvencija roditeljima djece koja nisu ostvarila mjesto u dječjem vrtiću. Nedostatak mjesta u dječjim vrtićima stvara financijski i organizacijski teret za roditelje. Subvencioniranje predstavlja prijelaznu, ali nužnu mjeru socijalne pravednosti dok se ne osiguraju dovoljni kapaciteti predškolskog odgoja. Dakle, roditelje koje djece, ne prihvaćam ni ovaj amandman broj 5. Konstatiram da 5. amandman nije usvojen. Kako je zapravo porazno i sramotno za sve nas koji danas ovdje sjedimo od 13 sati, što nismo uspjeli osigurati božićnice za petrinjske umirovljenike i što ćete vjerojatno izglasati povećanje vrtića sa 80 na 110 eura na samom kraju ove sjednice. Nisam očekivao da ćete prihvatiti ove amandmane, ali da me to jako žalosti, to je istina. Jako sam tužan i nije mi ni malo drago što niste vidjeli kvalitetu niti jednog od ovih 5 amandmana.